Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo kvadrat realnog broja. Prvi primjer, 1 na kvadrat plus 1 na kvadrat, dakle je 1. Pa sad imamo plus minus 1 pa na kvadrat. Dakle, minus 1 na kvadrat bi bilo minus 1 puta minus 1, što znači da će minus i minus dati plus, pa ćemo ovdje imati plus 1 također. Prepisujemo plus 2 na kvadrat, 2 puta 2, to je 4, i plus minus 2 pa na kvadrat. Dakle, opet imamo da se minus gubi. Inače, uvek kad imate paran stepen, kao što je ovdje kvadrat, minus će se izgubiti, dakle, pretvorit će se u plus. 2 puta 2 je 4. Dakle, ovdje imamo 1 plus 1, što je 2. A 4 plus 4 je 8, 8 plus 2 je 10, tako da je ovdje rezultat 10. Drugi primjer, ovdje imamo minus 1 pa na kvadrat. Sad, za razliku od ovog prethodnog gore primjera gdje smo imali minus 1 u zagradi pa sve na kvadrat, ovdje minus nije u okviru zagrade, što znači da se ovaj kvadrat ne odnosi na minus, tako da ćemo minus prepisati. A 1 na kvadrat je 1. Pa prepisujemo plus, minus 1 pa na kvadrat. Dakle, rekli smo da se u ovom slučaju kvadrat odnosi na minus, tako da minus puta minus daje plus, pa ćemo imati plus 1. Ovdje također minus, dakle, nije u okviru zagrade, što znači da mogu da ga prepišem, a 2 na kvadrat je 4. Pa imamo plus, minus 2 pa na kvadrat, sada je u okviru zagrade, što znači da će to biti plus 4. Minus 1 plus 1, dakle to su suprotni brojevi koji daju nulu, i minus 4 plus 4 također, tako da je ovdje rezultat 0. Sljedeći primjer, 5 plus 1 polovina pa sve to na kvadrat. Kada imamo razlomak na kvadrat, dakle morat ćemo prvo da kvadriramo, 5 ćemo prepisati, 5 plus. I sad ovdje imamo, dakle, i brojilac i imenilac moramo da podignemo na kvadrat jer vidimo da je, dakle, razlomak u obliku u okviru zagrade. 1 na kvadrat je 1, 2 na kvadrat je 4. Dakle, imamo 5 plus 1 četvrtina, što je 5 celih i 1 četvrtina. Sljedeći primjer, 5 plus 1 polovina, sad imamo sve to u zagradi pa na kvadrat. Kada imamo neki zbir ili razliku pa na kvadrat, prvo moramo da izračunamo taj zbir i razliku, pa tek onda da kvadriramo. Što znači 5 plus 1 polovina, to će biti 5 celih i 1 polovina, pa sve to na kvadrat. Pretvorit ćemo mešovit broj na oblik razlomka, 5 puta 2 je 10 i 1 je 11, dakle 11 polovina, pa sve to na kvadrat. 11 na kvadrat, to je 121, a 2 na kvadrat je 4, pa je to 121 kroz 4, odnosno ovdje imamo 30 celih, pošto je 3 puta 4, 12, to će biti 120 i ostaje mi 1 četvrtina. Sljedeći primjer, ovdje imamo 3 puta 2 na kvadrat, dakle, množenje ima prednost, ali pre toga kvadriranje ima prednost. Tako da ću ovdje prepisati, dakle, 3 puta 2 na kvadrat je 4, pa imamo plus, 2 puta prepisujemo, 3 na kvadrat, 3 puta 3 je 9, a 2 puta 2 je 4, pa je to 9 četvrtina. Minus, 4 puta prepisujem, 5 na kvadrat je 25, a 4 na kvadrat, 4 puta 4 je 16. I to će dalje biti jednako. 3 puta 4 je 12, pa imamo plus. Mogu da skratim 2 i 4. Ovdje ostaje 2, ovdje ostane 1, pa je to 9 polovina. I skratit ćemo 4 i 16 sa 4, gore ostane 1, dole ostaje 4, pa je to minus 25 četvrtina i to će dalje biti jednako. Ovdje ćemo proširiti sa 2, a ovdje kad stavimo kroz 1 proširujemo sa 4. 12 puta 4 to je 48 kroz 4.
Pa imamo plus 9 puta 2 je 18 kroz 4 i minus 25 kroz 4, a to će dalje biti jednako. 48 plus 18, to će biti 8 i 8 je 16, 6 pišemo, 1 pamtimo i 4, 1, 5 i 1, 6, dakle to je 66 četvrtina minus 25 četvrtina, što će dalje biti jednako, 6 minus 5 je 1, 6 minus 2 je 4, dakle 41 kroz 4, što je ukupno 10 celih i 1 četvrtina. Idemo na sljedeći primjer. 2 puta 1,5 pa na kvadrat. Dakle, 2 puta ću prepisati, a 1,5 na kvadrat. Dakle, razmišljamo koliko je to 15 pa na kvadrat. To je 225. I s obzirom da množimo 1,5 puta 1,5, mi tu ukupno imamo 2 decimale pa se pomeramo za 2 mesta, tako da je to 2,25. Minus, ovdje ću 3 puta da prepišem. 5 na kvadrat je 25, 2 na kvadrat je 4. I to će dalje biti jednako. 2 puta 2,25, dakle to će biti kao 2,25 plus 2,25, a to je 4,5. Pa imamo minus, ovdje bi sad morali da pomnožimo s obzirom da nemamo šta da skratimo. 3 puta 25 je 75, pa kroz 4 da je jednako. Možemo 75 da podelimo sa 4 da vidimo koliko će nam ispasti. Dakle, to će biti 1 put, 1 puta 4 je 4, to je 3, spuštamo 5. 4 u 35 može 8 puta, 8 puta 4 je 32, to će biti 3, spuštamo 0 i stavljamo gore zarez. 4 u 30 može 7 puta, 7 puta 4 je 28, to je 2 i kada dodamo 0, dakle bit će 5 puta, tako da je to u stvari 4,5 minus 18,75. I sad treba da oduzmemo ova dva broja. S obzirom da je 18,75 veće, oduzimat ćemo 18,75 minus 4,50, samo što će rezultat biti minus. 5 minus 0 je 5, 7 minus 5 je 2, 8 minus 4 je 4 i ovo je 1. Dakle, minus 14,25 je naš konačni rezultat. Minus 3 puta, dakle minus 3 ćemo za sada prepisati. Minus 1 trećina pa na kvadrat, minus se gubi pošto imamo na kvadrat, a 1 trećina na kvadrat je u stvari 1 devetina. Minus, ovdje 9 puta prepisujemo, minus 7 devetina pa na kvadrat, 7 puta 7 je 49, a 9 puta 9 je 81 i to će dalje biti jednako. Sad ćemo skraćivati, skratimo 3 i 9 sa 3, ovdje ostane 1, ovdje ostane 3, što znači da mi ovdje ostaje minus 1 trećina, pa imamo minus, skratimo i 9 i 81 sa 9, ovdje 1, dole 9, pa je ovo minus 49 kroz 9. Prvi broj ćemo proširiti sa 3, pa je to minus 3 devetina, minus 49 devetina i to će biti jednako. 9 prepisujemo, minus također prepisujemo, jer su oba broja negativna, rezultat će biti negativan. A gore brojice sabiramo, 3 plus 49, to je 52. Dakle, minus 52 kroz 9 je naš rezultat. Odnosno, to će biti, to je 5 celih. 5 puta 9 je 45, pa mi do 52 fali još 7, minus 5 celih i 7 devetina. Idemo na sljedeći primjer. Dakle, ovdje imamo minus 2 puta, pa imamo mešovit broj. Da bi mešovit broj podigli na kvadrat, moramo prvo da ga pretvorimo na oblik razlomka. 2 puta 2 je 4 i 1 5, pa je ovo 5 polovina, pa sve to na kvadrat.
plus 8 puta minus 3 osmine pa na kvadrat, minus će se izgubiti jer 3 na kvadrat je 9, 8 na kvadrat je 64. To će dalje biti jednako. Minus 2 prepisujemo puta 5 na kvadrat je 25, a 2 na kvadrat je 4. Pa imamo plus, ovdje kad stavimo kroz 1, 8 i 64 se skrati sa 8, ovdje ostane 1, ovdje ostane 8, pa je to plus 9 osmina. Ovdje mogu 2 i 4 da skratim, ovdje će ostati 1, ovdje će ostati 2. Pa je to dalje jednako, minus 25 kroz 2 plus 9 osmina. Moramo da proširimo, minus 100 kroz 8 plus 9 kroz 8 i to će biti jednako. Dakle, ostaće minus pošto je apsolutna vrednost broja 100 veća. A 100 minus 9 to je 91 pa kroz 8. Dakle, minus 91 kroz 8, odnosno to će biti minus 11 celih, što je 11 puta 8 daje 88, znači da mi fali još 3, minus 11 celih i 3 osmina. Sljedeći primjer, jedna polovina pa sve na kvadrat puta. E sad, za razliku od prethodnih primjera, između imamo puta. Kada imamo samo puta, a imamo dakle kvadrate gore, dakle isti stepen, svuda je na kvadrat, onda možemo sve da stavimo pod jednu zagradu. Dakle, sve ove razlomke prepišemo, stavimo pod jednu istu zagradu i stavimo sve to na kvadrat. Dakle, nema potrebe posebno da ih kvadriramo, nego prvo ćemo sve pomnožiti pa tek onda staviti na kvadrat. Ovo pravilo važi samo za množenje i deljenje. Prethodne primjere nismo mogli tako da radimo zato što je bilo u pitanju sabiranje i oduzimanje i onda prvo morate da kvadirate pa tek onda da oduzimate i sabirate. Kod množenja imate ovo pravilo gdje možete prvo da pomnožite pa tek onda sve da stavite na kvadrat. Dakle, svuda je na kvadrat, dakle možemo sve pod jednu zagradu pa da stavimo na kvadrat. I vidite, sada će se sve ovo skratiti, tako da meni ostane samo jedna petina pa na kvadrat, što znači da je to 1 kroz 25. Vidite koliko je to lakši način nego da smo sve podizali na kvadrat pa tek onda skrećivali. Idemo na sljedeći primjer i ovdje možemo isto to iskoristiti. Dakle, mogu sve, ceo ovaj razlomak da stavim pod jednu veliku zagradu pa sve na kvadrat. A ovdje da prepišem 8 puta 15 puta 25, 2 puta 3 puta 5 i onda da skraćujem. Dakle, mogu da skratim 5 i 25 sa 5, ovdje će 1, ovdje ostane 5, mogu 3 i 15, 3, ovdje 1, gore ostane 5 i mogu 2 i 8 sa 2, ovdje 1, gore ostane 4. I šta smo dobili? Dole je 1, dakle nećemo to zapisati. Gore imamo 4 puta 5 je 20, puta 5 je 100, dakle 100 na kvadrat. 100 na kvadrat, dakle samo dupliramo 0. I rešili smo i ovaj primjer. Sljedeći primjer, dakle isti slučaj, radit ćemo kao i malo pre, sve pod jednu veliku zagradu. Gubimo kvadrate, pošto će ići dakle izvan. I sad sve stavimo na kvadrat. Ovdje ću 2 i 4 da skratim, ovdje mi ostaje 1, ovdje mi ostane 2. Dakle, gore mi je ostalo 2 puta 9, a dole imamo 4 i 4 se skrati, ostaje mi samo 3 puta 18, pa sve to na kvadrat. I sad dodatno mogu 9 i 18 da skratim, ovdje 1, dole će ostati 2, pa skratimo i 2 i 2, ovdje 1, ovdje 1, što znači da mi je ostala 1/3, pa sve to na kvadrat, to je u stvari 1/9 i mi smo ovim rešili zadatak. Još jednom da ponovimo, dakle kada imamo
a na kvadrat puta b na kvadrat, to je isto što i a puta b pa na kvadrat. Isto važi i za a na kvadrat kroz b na kvadrat, dakle to je isto kao a kroz b pa sve to na kvadrat. Kada imamo sabiranje, onda ne možemo da napišemo a plus b pa na kvadrat, jer to jednostavno nije isto, što možete da proverite ukoliko zamenite a i b sa normalnim brojevima. Dakle, niti važi za minus, niti važi za plus. Znači, jedino ovo možemo koristiti kod množenja i deljenja. Što se tiče kod sabiranja i oduzimanja, prvo kvadrirate, pa tek onda sabiramo. To je sve za ovaj video. Pozdrav!